Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati jedan cijeli niz znanstveno dokazanih minerala koji značajno pomažu zdravlju vaše kose i sprečavaju ispadanje koste i da ne kažem potiču puno bolje rast nove kvalitetnije kose. Zato jako dobro slušajte ove informacije, dobit ćete minerale, dobit ćete gdje ih možete pronaći, dobit ćete preporučene dnevne doze u obliku dodataka prehrani. Zašto su minerali važni za rast kose? Vaša kosa odražava zdravlje vašega tijela. Baš kao i koža, nokti i razina energije, kosa treba bitne hranjive tvari kako bi napredovala. Nedostatak ključnih minerala može dovesti do lomljivih vlasti, pretjeranog opadanja i čak i gubitka kose. No ne brinite, uz pravu prehranu u svojoj kosi možete dati puno bolju opciju. I ova se situacija veze za sve vas koji želite imati kvalitetniju kosu, spriječiti ispadanje kose, specijalno ako imate problema sa kroničnim nedostatkom ovih minerala. Moja prva preporuka koja će vam trebati biti će magnezij. Zašto je važan? Magnezij pomaže tijelu razgraditi proteine potrebne za rast kose i sprečava nakupljanje kalcija u folikulima, što može blokirati rast. Najbolji izvori magnezija u hrani su špinat, bademi, avokado, sjemenke bundeve, tamna čokolada, banane i cjelovite žitarice. Može li nedostatak magnezija uzrokovati gubitak kose? Da. Manjak magnezije može usporiti rast kose, potaknuti prerano sjeđenje i uzrokovanje stanjivanja vlasi. Koliko magnezija trebate dnevno? To će biti od 310 do 420 mg dnevno. I kao što sam puno puta rekao, uvijek se trudimo prije svega jesti hranu i namirnice bogate mineralima i vitaminima, jer je to najbolja verzija da mi dobijemo šansu unijesti one bitne minerale ili vitamine ili bilo koji drugi nutrijent. Kada to ne možete, onda ciljate uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrani i zato moja prva preporuka za rast kose i sprečavanje gubitka kose će biti magnezij. Moja druga preporuka će biti cink. Zašto je cink važan? Cink podržava zdravlje folikula kose, sprečava proređivanje i ispadanje. Najbolji izvori u hrani su kamenice, govedina, slanutak, leća, sjemenke bundeve, indijski orašić, kvinoja, gljive i puno ostalih namirnica. Može li previše cinka uzrokovati gubitak kose? Odgovor je da. Višak cinka može ometati rast kose, ometajući apsorpciju drugih ključnih minerala poput željeza i bakra. Koliko cinka dnevno trebate, to će biti oko 25 mg dnevno. Vama je cink možda vjerojatno i najvažniji mineral za poticanje rasta kose, ali isto tako ne smijete doći do toga u bilo kojeg nutrijenata, a sad specijalno govorimo o cinku, da ga uzimate prekomjerno. Najčešće ga prekomjerno uzimate kada ne znate koliku dozu putem dodataka prehrani uzimate samog cinka. Zato ga tražite u preporučenim dnevnim dozama i to će vam biti uvijek napisano na onim ambalažama dodataka prehrani koje kupujete. Moja treća preporuka će biti željezo. Zašto je važno? Željezo pomaže crvenim krvnim stanicama da prenose kisik do folikula kose. Omogućuje zdravi rast kose. Najbolji izvori u hrani su crveno meso, jetra, špinat, leća, tofu, slanutak, tamna čokolada i kvinoja. Što se događa kod nedostatka kose? Nedostatka željeza. Manjak željeza može uzrokovati proređivanje kose, lomljive vlasti i pojačano ispadanje. Preporučena dnevna doza će biti od 16 do 20 mg dnevno. I to je jako bitno. Generalno vodite računa kada uzimate ovakvu vrstu dodataka prehrani, kao što sam rekao, mora biti super visoko kvalitetni dodaci prehrani, pa isto tako i ova vrsta željeza, uzimamo ga u preporučenim dnevnim dozama. Moja četvrta preporuka će biti jod. Zašto je važan? Prije svega što je regulator štitnjače za zdravi rast kose. Jod pomaže u pravilnom radu štitnjače, koja kontrolira rast kose i metabolizam. Najbolji izvori u hrani su morske alge, jodirana sol, riba, bakalar, tuna, mliječni proizvodi poput jogurta i mlijeka. Jaja, brusnice i krumpir. Što se događa kod manjka joda, možete primijetiti spori rast kose, stanjivanje vlasi i suhu kosu na samome tijemenu. Zato vodite računa, ova situacija se najčešće događa kod hormonalnih promjena. Veliki broj vas žena i danas više nego ikada u pomijesti imate problema sa hormonskim disbalansom, a puno vas ima problema sa štitnjačom. Kad imate problema sa štitnjačom, imate puno puta i opadanje kose.
Zato vam uz sami jod obavezno treba i selen, jer jod i selen su ključni za funkciju štitnjače i ako imate ovog tipa problema pa imate ispadanje kose, ovo će vam sigurno pomoći. I moja još preporuka će biti da uzimate selen. Zašto je selen važan? Jer pomaže u borbi protiv peruti, jača folikule kose i podržava brzi rast kose. Najbolji izvori u hrani su brazilski orasi, tuna, jaja, sjemenke suncokreta, gljive, smeđa, riže, integralni kruh. Koliko selena trebate dnevno? Biti će 55 mikrograma dnevno. I još jedna informacija za kraj, biti će fosfor. Zašto je on važan? Jer sudjeluje u jačanju i obnovi kose, potičući rast novih vlasi. Najbolji izvori u hrani su riba, losos bakalara, mliječni proizvodi, orašasti plodovi, sjemenke, žitarice, grah i puno toga. Možda kad vam ovako generalno rekao koji su najčešći uzroci, biti će vam nedostatak samoga magnezija i samoga cinka. Naravno i sve ovo ostalo je problem. Ako imate ispadanje kose, vi bi prvo trebali provjeriti da li vam neki od tih minerala zapravo nedostaje. Jer mi znamo u studijima da ovi minerali se događaju kod osoba koje imaju ispadanje kose u daleko najvećem broju slučajeva. I ako je situacija da imate neki od ovih minerala kao kroničan nedostatak i kada ih počnete ponovo uzimati, imat ćete pojačano rast kose, naravno imat ćete snažniju kosu, a sve što želite zapravo iz ove situacije. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl. Onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju. I zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog Istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor tri knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje tri knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove tri knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta. Slobodno mi se javite.